Djevojčice i dječaci, dobrodošli u kućicu našeg mravka Travka. Dobrodošli u još jednu mravkovu priču. Minju, minju, drugari, baš sam vas čekao. Mravko, da li si spreman za novu avanturu? Naravno! Kuda nas vodi čarobna Travka? Danas ćemo upoznati malu vjevericu koja je imala samo jedan lješnik. Jedan lješnik, ali i jedno veliko srce. Samo jedan lješnik. Baš me zanima šta će se dogoditi. Hajde, idemo to zajedno otkriti. Mala vjeverica je krenula u potragu za hranom. Majka joj je bila bolesna. Ležala je u postelji, pa se mala vjeverica trudila da majci što više pomogne i olakša. Sav posao je na nju spao. Bilo je dovoljno da u šumi pronađe barem jedan lješnik, da ga za taj dan pojedu. Skakutala je po drveću i nešto joj zapade za oko. Ugledala je stariju vjevericu koja je brojala na 10 lješnika. Približila joj se. Šta hoćeš, bježi od mene, ne dam ti lješnik. Ovo sam sama svojim prstima nakupila. Oprostite, mislila sam da vam treba pomoć da unesete lješnike u kuću. Lažeš, mala prevrtljivice, reče stara vjeverica, bojeći se za svoj plijen. Ne tražim od vas pomoć, u prirodi ima koliko hoćete lješnika koji čekaju na mene, reče mala vjeverica i nastavi skakutati. Mala vjeverica pronađe svoj lješnik i požuri kući da ga sa majkom pojede. U blizini svoga drveta na zemlji je ugledala izgladnjavu vjevericu kako leži. Šta je bilo, Vivi? Upita mala vjeverica, približavajući se Vivi, svojoj komšinici sa drveta pored njene kuće. Nemam više snage da po ovom hladnom vremenu tražim hranu i sama znaš kako je teško. Sva si pokisla, daj mi ruku da ti pomognem, reče mala vjeverica. Pusti me da umrem ovdje, nemam više volje, reče Vivi, roneći suze jednu iza druge. Mala vjeverica se u tom času prisjeti riječi koje joj je govorila majka. Daj od onoga što imaš i ne boj se gladi. Tada je prepolovila svoj lješnik i podijelila ga sa Vivi. Pomogla joj je da se smjesti u kućicu i pokrila je mehkanom dekom, te ostavila da se odmara. Kada je stigla kući, zatekla je majku na nogama. Majko, majko moja, ne vjerujem šta moje oči vide, ali kako? Lijepa kćeri. Prije na malo nego ćeš kročiti u kuću, osjetila sam da mogu ustati na noge, kao da mi je nešto odnijelo bolest. Mala vjeverica se baci majci u naručje. Znala je da je majčino ozdravljenje nagrada za njenu plemenitost. Znači, dobrota stvarno ima moć. Dobrota možda nije čarolija, ali često učini da se dogode najljepša čuda. U šumi je te noći padala nezapamćena kiša, a oluja je savijala drveća. Kasnije se pričalo da je u nevremenu stara vjeverica izgubila sve što je pohlepno godinama čuvala. Sada razumijem zašto si nas doveo u ovu priču. Da nije važno koliko imamo, nego koliko smo spremni podijeliti s drugima. Djevojčice i dječaci, hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se u sljedećoj mravkovoj priči. Minju, minju, pozdrav djevojčice i dječaci.